Nakon niza godina priča o ulaganjima na Zagrebački velesajam, ipak se nešto pokrenulo. Vlasnik sajma, grad Zagreb, u planu ima obnovu sajma i izgradnju kongresnog centra. O tome nam govori direktorica Zagrebačkog velesajma Dina Tomšić. Odgovor da puno radimo, ali s druge strane znači da i onaj trud koji smo uložili počevši od 2016. oživljavanje sajamske djelatnosti zajedno sa gradom Zagrebom se sada itekako vidi. Sretna okolnost je da naša vizija i razumijevanje industrije u smislu grupiranja termina, s obzirom da živimo u vremenu kada industrijske barijere više ne postoje, isto pokazuje izvrstan rezultat. Radi se o dobroj transformacijskoj strategiji koji su prošli svi sajamski projekti. I evo ove godine na izložbenom prostoru imamo 450 izlagača iz 32 zemlje i Hrvatske na punom kapacitetu, uključivo i Kongresni centar Zagrebačkog velesajma. Da je više raspoloživog prostora koji bi bio tehnološki opremljeniji za jahte i brodove, tada bismo imali i više brodova sa jarbolima, odnosno jedrilica koje imaju jarbole. Međutim, u ovom kapacitetu koji Zagrebački velesajam ima za sajmove, mi smo iskoristili sve što je moguće. Radi se o projektu koji je evo iskomuniciran prvi puta prošli tjedan od strane grada Zagreba. Grad priprema veliku rekonstrukciju cijelog prostora, ne samo Zagrebačkog velesajma, već cijelog prostora do Save. Mi smo, ja vjerujem, našim ponašanjem i djelovanjem vlasniku dali sigurno dobru potporu i dobro razumijevanje zašto trebamo novu infrastrukturu. Jer da podsjetimo, Zagreb je u 1909. Osnovao svoj Zagrebački zbor koji je preteča Zagrebačkog velesajma. 1956. zajedno i Zagreb i grad i velesajm prešli su Savu i mi još uvijek djelujemo na ovim prostorima. Oni nisu ni tehnološki ni funkcionalno na razini koju zahtjeva sajamska industrija. Podsjetila bi da je ona vrlo elitna industrija jer zahtjeva inovativne segmente, odnosno zahtjeva mogućnosti da predstavimo nešto što je ispred vremena. U tom kontekstu, znači, najbolji moment je pred nama, a to je da polivalentni sajamski kongresni centar izgradimo na ovom prostoru koji će biti primjernog kapaciteta i naravno tehnološke funkcionalnosti i da definitivno, znači, i grad Zagreb i Republiku Hrvatsku stavimo na kartu svijeta kao poslovni i kao turistički centar, a posebice to je sada i grad Zagreb tijekom svih ovih godina kako i jesmo malo podigli aktivnosti na turističkom segmentu. Međutim, poslovni turizam lukrativna je branša i izuzetno važan zapravo segment u edukativnom dijelu, a jednako tako važno je podsjetiti da je grad Zagreb, odnosno Zagrebački velesajam, utemeljitelj Međunarodne unije sajmova. Mi smo jedan od 10 utemeljitelja. To je krovna svjetska organizacija koja danas promiče trendove industrije i dapače svi se gradovi na neki način bore da osvoje prednost u tom segmentu, odnosno da imaju tu internacionalnu komponentu. Evo, Zagreb ima sve preduvjete za to. Presretni smo da je i grad vrlo sklon i da je iza nas u svim našim aktivnostima i na koncu rezultat oporavka Zagrebačkog velesajma koji će pokazati vrlo dobre rezultate i za 2018. godinu je upravo ta suradnja sa gradom i ujedno i suradnja sa resornim ministrima na korist čitavog gospodarstva, odnosno i poduzetnika i obrtnika i gospodarstvenika.